Zlatni dečko zagrebačke estrade Ivica Šerfezi rođen je 1. prosinca 1935. A gdje drugdje nego u Zagrebu. Šerfa je bio prvi hrvatski pjevač u kojem su se posve skladno utjelovile predispozicije za popularnu estradnu umjetnost, glasovna kompetentnost i fizička privlačnost. Karijera mu je nerazdvojno povezana s Ljupkom Dimitrovskom i njezinim suprugom Nikicom Kalođerom, s kojima je gotovo cijelu karijeru uspješno skupljao zlatne ploče i nastupao po cijelom svijetu. Nadimak Zlatni dečko dobio je 1966. kada je postao dobitnik prve Jugotonove zlatne ploče. Poslije ih je nanizao još 14, a snimio je i više od 50 singlica. Osim za pjevanje i rodni grad, Šerfezi je imao i iznadprosječnu naklonost prema sportu. Volio je nogomet, hokej i skijanje, a svojedobno je čak bio 8. na ljestvici najboljih jugoslavenskih tenisača. Početkom Domovinskog rata priključio se hrvatskim glazbenicima u borbi pjesmom za slobodu. U demokratskoj Hrvatskoj interes za šlagere prilično je opao, a Šerfezi se zadovoljan onim što je prije postigao posvetio promoviranju golfa u Hrvatskoj. Umro je 2004. godine pripremajući još jednu turneju s Ljupkom Dimitrovskom. Životna želja da postane zagrebački gradonačelnik nije mu se ostvarila, ali je ostao zlatni dečko starije generacije koja se sjeća sjajnih vremena Splitskog, Zagrebačkog i Krapinskog festivala.